U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Otca i zajedništvo Svetoga Duha sa svima vama. Fratri su, znači, došli, službena je bila proslava pred rat 1291. Službena se vodi da su fratri došli u Bosni. U ovim krajevima, znači Livno, jugozapadna Bosna, oni su bili prvo, naravno došli su vamo iz Dalmacije i bili su dijelom dalmatinske provincije. I uvijek su to prvo misionari, to su bili talijanski fratri. Ali specifičnost je Bosni da su tu i domaći ljudi, kršćani i katolici, prihvatili fratre i da je taj podmladak domaći tako naglo procvjetao da ubrzo nije bilo potreba za misionarima, nego su ostali domaći fratri. U 15. stoljeću, kad su Osmanlije osvojile Livno i srušile samostan, onda su fratri pripadali Ramskom samostanu. Pa su iz Rame dolazili ovdje u Livno, pa hodali po seoskim kućama, držali su mise po šumama, po nekakvim, recimo, pojatama i tako dalje, jel? Skrojitim nekakvim mjestima, tako dalje, i vraćali su se povremeno u svoj samostan u Ramu. Tako je bilo do Bečkog rata. U Bečkom ratu je srušen i samostan u Rami, pa se onda livenski fratri potpadali po samostan u Fojnici. Znači, naš utemeljitelj, sveti Franjo Asiški, koji je umro 1226. Evo vidite, gotovo istom stoljeću su fratri već došli ovdje. Njegov život je u istinu poseban bio. Od onoga što vidimo u filmovima junaštva koje on u istinu imao u to vrijeme, Asiški plemić, spadao među bogatije ljude, ratovao, tad su bile te italijanske gradovi države, Asis protiv Peruđe i okolnih gradova. I sam je bio zarobljen u jednom takvom ratu i u tom zarobljeništvu imao je vremena da razmišlja o vrijednostima ljudskog života. I shvatio je da nije to bogatstvo, da nije to materijalno. Naravno, to što je on shvatio, njegov otac nije prihvatio. Pa ga se čak javno odrekao pred cijelim gradom i pred biskupom mjesnim, ali sveti Franjo nije odustajao od ideje mira, bratstva među ljudima. Evo ovo što sad papa Franjo, što sad bio, mislim, u Bahreinu, gdje je bio. Tutti fratelli, on je objavio jednu encikliku, svi smo mi ljudi braće. Može mi govoriti, ja sam katolik, ja musliman, ja hinduist, ja pravoslavac, ali svi smo mi ljudi braća. U 1852. godine naš svećenik fra Lovro Karaula odlaze u Istanbul od sultana Abdul Međida, dobio je dozvolu za gradnju samostana i crkve ovdje na Gorici. 1854. godine počela je gradnja ovoga samostana i crkve. Kad smo mijenjali kamen temeljac, ispale su dvije ploče. Na jednoj imamo početak gradnje i oni koji su nazočni, uz fra Lovru Karaulu, Antuna Brešića, bili su također nazočni Rašid Bek i Ed Spiridon Rajković, konzul austrijski u Livnu. Upravo tada kad su frate tražili mjesto gdje bi pravili novi samostan, koji je srušen u 14. stoljeću, u 15. stoljeću, gdje bi gradili, dakle, novi samostan, onda je ovdje jedan musliman, Bečir Sefer Čajić, prodavao svoje imanje ovdje na Gorici.
I to je naš fra Lovro Karaula koji je tada bio župnik u Vidošima, pod koje župu spadalo i ovo, i Livno i ovaj, ova Gorica, baci oko na to i od Štrfer Čajića kupio za 10.000 groša ovdje zemljište na kojem je napravljena crkva i samostan. Nalazimo se u jednoj kulturno-povijesnoj građevini koja je evo, izlažen, koji je biti spremljen jedan etnografski postav. Znači, to se radi o već, kažem, kako sam rekao, o kulturno-povijesnom ambijentu, jednoj građevini koju Franjevci kupuju po dolasku, odnosno prije same gradnje crkve, od Beće Sefeće Hajića. Nakon što je kupio zemljište i kuću pod nazivom Kula, Fra Lovro Karaula tu održava i nastup, a pravo možemo reći da se radi i o prvoj pučkoj katoličkoj školi. Znači, mi smo ovaj prostor prilagodili etnografskom postavu, tako da smo izložili neke specifičnosti livinskog kraja, znači ono što govori o samom identitetu. Priču počinjemo odmah sa jednim predmetom koji u biti predstavlja, koji se naziva lokalno biljac, a u biti radi se o kabanici, odnosno koju su čobani pastiri nosili tijekom čuvanja blaga, idući za blagom i tako dalje. Ali sam pravi oblik ovoga plašta se nalazi u arheološkoj zbirci u obliku najstarijeg prapovijesnog plašta koji se čuva evo, upravo u našem muzeju. Franjevački muzej Galerija Gorica Livno danas ima 5 stalnih postava. To su stalni postavi arheološke zbirke, etnografske zbirke, sakralne zbirke, zbirke oružja i vojne opreme, te stalni postav Galerije slika Gabriela Jurkića. Ovdje se nalazimo u prostoriji u kojoj je prikazana kultura življenja kroz običaje i nošnju. Odmah evo ovdje na početku imamo jedan primjerak nošnje, odnosno radi se o hrvatskoj katoličkoj seoskoj nošnji. Po čemu to znamo? Znači upravo evo, da je djevojka upravo po tom bijelom kaputu koji je oznaka djevojaštva, općenito ne samo u livinskom kraju nego u dinarskom, u jednom širom dinarskom kraju. Zatim radi se, da znamo da livinska upravo govori kapa koju ona ima, znači to su ukrasi koji jednoznačno određuju da se to u biti radi o jednoj livinskoj nošnji. Zatim mnoštvo nakita također određuje njeno imovinsko stanje i tako dalje. Tako da evo jednim pogledom na ženu, odnosno nošnju, imamo jasnu definiciju o tome o kome se radi, o kojoj pripadnosti, imovinskom statusu i tako dalje, položaj žene općenito u društvu. Druga nošnja koja je prikazana, opet osim znači, hrvatske katoličke, imamo i pravoslavnu, srpsku pravoslavnu nošnju iz livenskog kraja sa fotografijom i originalnim dijelovima koji su u vitrini. Koliko je to ašikovanje, odnosno udvaranje uspjelo, ovdje dolazi do jednog sljedećeg koraka, to je znači svadbeni običaj. Ovdje imamo prikaz znači, mladenke i mladoženje. S tim da se ovdje radi o nošnji, ženskoj nošnji koja u biti govori o jednom srednjovjekovnom nasljeđu, znači nošnja koja ima vuče svoje korijene prije dolaska Turaka na ovo područje, dok je recimo muška nošnja potpuno pod utjecajem orientalne kulture, što se vidi u samom izgledu, a i u nazivu. Ja. Ostale nošnje koje možemo vidjeti ovdje su iz gradskog sloja stanovništva, znači turski propisi su branili izjednačavanje
stanovništva tako da su odredili boje koje mogu koristiti katolici i bošnjaci. Tako da je znači crna, crvena, odnosno tamnije boje su bile za katolike, dok je recimo evo znači svjetlije boje su mogli nositi odnosno Turci, Jančari, Bošnjaci, ja. Najstariji eksponat koji imamo u sakralnoj zbirci je zvono, takozvano livanjsko zvono. Ono je ujedno jedno od najstarijih sačuvanih zvona u Bosni i Hercegovini, Republici Hrvatskoj. Odljeveno je 1479. i postavljeno je na toren crkve Svetog Luke, kako ga danas zovu Sahat Kula. I ono je skinuto dolskom okupacijom Austro-Ugarske, skinuto je i predano fratrima u samostan i to je dakle najstariji eksponat koji imamo u sakralnoj zbirci. Također smo izložili nekoliko Gabrielovih slika, pogotovo ova ovdje je vrlo vrijedna Gabrielova slika, vrlo vrijedan Gabrielov rad sakralne tematike, gdje imamo Krista raspetoga, a iz pozadine već imamo nagovještaj uskrsnuća. Također smo izložili i nešto od pisanih izdanja, nažalost faksimile, jer su originali Bologna, Istanbul, Venecija. Originale, dakle, tih isto pisanih knjiga Hrvoje Misal, Hvalov zbornik za crkvu bosanskih krstijana, dakle Hrvoje Vukčić Hrvatinic 1404. godine, daje da se za katoličku crkvu napiše Hrvoje Misal, a za crkvu bosanskih krstijana Hvalov zbornik. Želimo ukazati posebnu pozornost i prijenosni oltar, jedan raritet, vrlo vrijedan rad, venecijanski rad. Naime, kad su crkve bile porušene, onda su naši biskupi dali blagoslovit nekoliko, puno prijenosnih oltara, kamenje, to su uglavnom kamene ploče, 20 sa 25 usred kamene ploče bile bi moći sveca i onda bi se taj oltar nosio od razvaline crkve do razvaline, po privatnim kućama, po šumarcima i tako se misa slavila, tako se vjera čuvala. Knjižnica je utemeljena zajedno sa samostanom. 1854. se samostan počeo graditi i samim tim postojala je knjižnica. Međutim, postoji jedan podatak koji je malo znan, a to je da su Franjevci, kad su kupili ovo zemljište 1833. zatekli jednu kućicu i u toj kućici je bila prva crkva, prva škola, prvi župni stan, ali na toj knjizi piše da pripada Franjevačkom samostanu Svetoga Petra 1833. Znači, gotovo 20 godina prije opstojnosti, odnosno postojanja ovoga samostana, oni su utemeljili knjižnicu. Sve knjige ovoga samostana su, osobito u ovoj staroj knjižnici koja je pod zaštitom države, su puno starije od svojega osnivača. Znači, ako kažem da imamo jednu iz 1502. ne smijem zaboraviti ni istaknuti da imamo i jednu inkunabulu, a znači opet je riječ o jednoj teološkoj knjizi Nikole Dorbelisa, čuvenog francuskog Franjevca, teologa i filozofa iz 15. stoljeća, koji je to dijelo napisao i od 1465. godine do 1499. godine. Zapravo krivo sam rekla, nije napisao, nego tiskano je to djelo tada. U ovom fondu knjižnice, odnosno stare knjižnice, imamo preko 2420 knjiga. S tim da je to fond koji je zaštićen i stavljen je pod kao kulturna baština.
pod zaštitu zajedno sa ovim samostanom i svim muzejskim zbirkama. Na katu u suvremenoj biblioteci imamo oko 37.000 knjiga i ta biblioteka je dostupna korisnicima, mogu je iznijeti za razliku od Fonda stare biblioteke koja je isključivo korištena u znanstvene i stručne svrhe i može se koristiti jedino u našoj čitaonici. Kad govorimo o jednoj od djelatnosti naših Franjevaca, to je zapravo i liječnička. Oni su uz pastoral i liječili ljude kao pismeni i obrazovani. U početku su to bili samouki Franjevci koji su prikupljali ljekovito bilje i pisali su rukama i prepisivali recepte za liječenje pojedinih bolesti. Mnogi od njih su ostavili u baštinu našem arhivu svoje ljekaruše, tako da mi danas imamo u arhivu Franjevačkog samostana na Gorici 34 ljekaruše. Međutim, uz to imamo i obrazovane Franjevce, a jedan od prvih je svakako fra Mihovil Miosučić, koji je nakon završene teologije 1846. u Veneciji dobio dopuštenje Svete stolice i provincije Bosne i Srebrene da može studirati i medicinu i kirurgiju u Padovi pod uvjetom da smije rezati, da ne smije rezati i peći, može puštati krv, ali opet uz obvezu da to ne smije naplaćivati. Fra Mihovil je završio medicinu i kirurgiju i vratio se u svoju Bosnu. Prikupljao je trave po proplancima Vlašića, ali i nekih drugih brda svoje ponosne Bosne. U to doba nije bilo Franjevačkog samostana na Gorici, pa je on obitavao u Fojnici, kamo smo i mi pripadali, i opsluživao je i ovaj svoj livanjski kraj. Svakako bi istakla i bogatu ostavštinu fra Mihovila Sučića, osim te jedne ljekaruše koja je potpisana njegovom rukom. Zapravo je riječ o ljekaruši pisanoj na talijanskom jeziku. Istakla bi uz sve to i njegov anatomski atlas koji je donio sa sobom sa studija. Riječ je o jednom raritetu, tiskanom litografijom. Tiskan je u Briselu 1838. godine. A osim toga možemo se pohvaliti i njegovim kirurškim i stomatološkim priborom te vagom za precizno mjerenje lijekova. Gabriel Jurkić, prvi školovani akademski umjetnik u Bosni i Hercegovini. On je jedan od najznačajnijih predstavnika simbolizma, secesije i postimpresionizma na našim prostorima. On je jedan od trojice livanskih dojena, slikarskih dojena. On je bio jedan izniman intelektualac, vrlo posvećeni umjetnik i iznimno produhovljen čovjek. I u svom autoportretu on je zapravo sam iskazao to svoj umjetnički kredo, u što je on vjerovao, a to je da je on kroz svoju umjetnost on pokušavao se približiti transcendentnosti, on je pokušavao dočariti taj ideal ljepote, tu sklad, harmoniju, i njegova djela su zapravo jedan odraz uzvišene ljepote. Od uvijek je se želio vratiti zapravo u samostan na Goricu kako bi mogao u tišini samostanskih zidova posvetiti se svom kontemplativnom slikarstvu. I 1956. godine Franjevci su njemu i supruzi Štefi
znači pružili, oslobodili su im južni dio samostana, tako da su Štefa i Gabriel Jurkić ostatak svog života proveli u Franjevačkom samostanu na Gorcu. Oni su sklopili, znate, jedan uzajamni ugovor u jednom doživotnom uzdržavanju, a u znak zahvale, evo, Jurkić je bio sretan što će dio njegove umjetničke ostavštine upravo ostati sačuvan u Franjevačkom samostanu na Gorici kod Franjevaca koji su uvijek bili zapravo čuvari naše baštine. U ovome postavu mi smo izabrali 54 najboljih dijela iz našeg fundusa, iako mi imamo u našoj zbirci oko 215 umjetničkih dijela na platnu, na kartonu, na šperi i oko 6000 njegovih crteža, svakodnevnih zabilješki, skica, jer je Jurkić tokom svog 60-godišnjeg stvaralaštva on je svakodnevno vukao potez. Jer znate, u 20. stoljeću biti slikar, to je ujedno bilo i zvanje i zanimanje u ono vrijeme. Jer umjetnici su zapravo morali živjeti od svog slikarskog umijeća. I što treba naglasiti, evo, publika uglavnom prepoznaje Jurkića koji je jednog od najboljih pejzažista, evo, našeg bosansko-hercegovačkog krajolika, ali usporedo uz taj pejzažni ciklus tekao je taj njegov sakralni opus. Upravo i kroz pejzažni i sakralni opus Jurkić se približava toj tajnoj, evo, tom stvoritelju, jer u biti Jurkić kroz svoju umjetnost u biti slavi postojanje, ljepotu postojanja. Gabriel Jurkić je tijekom svog stvaralaštva radio pretežno na dva ciklusa. To je ciklus zime koji je radio 1919. do 1922. kad ju je predstavio u Ulrihovom salonu u Zagrebu i ciklus večeri kad ju je predstavio 1934. godine. Ali u tom ciklusu zima on je zapravo pokušao prikazati koliko je bogatstvo boja i varijacija tih tonova u naoko jednostavnoj bilini zimskoj. I isto tako, svo Jurkićevo stvaralaštvo, znate, proteže se jedna simbolika, jedna simbolizam. I u toj slici, kao da je napravio homaž toj našoj običnim ženama, majkama, koji su tako teško živjele i brinule se za svoje obitelji. Nakon tih velikih umjetničkih alegorija i sinteza, ko što su Visoravan u cvatu, Vila roda moga, 20. godina Jurkićeva paleta se postaje puno svjetlija, potez postaje puno slobodniji, namazi, boje su impasto, znači debli nanosi boje. I upravo kritičari tu njegovu fazu 20. godina cijene kao jedno od njegovih najboljih umjetničkih ostvarenja kada je on ostvario. A te njegove impresije, kao što ovdje vidite, to su, znači, Štefa mu je bila njegova muza, možemo reći. To su, znači, radovi koji mogu stati uz bok najvećih impresionista poput Manea. Znači, to su ti prekrasni zeleno-bijeli, modro-bijeli akordi i gdje je ta naša Štefa sva okupana u svjetlosti. Livenjski su Franjevci, za razliku od drugih Franjevaca Bosne i Srebreni, na vrijeme uvidjeli potrebu da to ogromno kulturno blago, pa i poslovanje i brigu o muzejskim zbirkama koje su oni, znači, skupljali od osnutka samostana, moraju prepustiti profesionalcima, znači civilnim osobama koje će na stručan, profesionalan način, poštivajući pravila muzeološke struke, brinuti se onome što su oni, znači, skupljali skoro stoljeće i pol. I tako danas u muzeju radi 7 djelatnika, svi smo civili, 6 nas je sa visokom stručnom spremom, s položenim ispitima iz muzeologije i mogu reći i nama na zadovoljstvo, a i našim Franjevcima, da se na jedan profesionalan
način brinemo o svemu što su oni skupili kroz ove godine. Služiti Bogu i voljeti narod gdje živi. S tom idejom došli su fratri i u Bosnu. I s tom idejom su živjeli ovdje konstantno i naravno ona latinska locus ora tempora, znači prilagodi se mjestu i vremenu, oni su tu uvijek uspijevali. Bilo da se radi o, evo, kad je bila Kraljevina Bosanska, pa kasnije kad je došlo Osmansko carstvo, pa Austro-Ugarska, pa Kraljevina Jugoslavija, pa ovaj komunistički taj evo, režim i sadašnje vrijeme. Zašto su spjevali? Ne zato što su se dodvoravali bilo kojem sistemu, nego zato što su stvarno istinu u svakom čovjeku vidjeli brata.